Tekstom iz dijela apostolskih Sveti je otac započeo niz kateheza nastavljajući, kako je i sam rekao, putovanje kroz evanđelje koje je ispričano u dijelima apostolskim. Sve počinje Kristovim uskrsnućem. To nije jedan od događaja, već je izvor novog života. Poslušni Isusu učenici ostaju poslušni njegovoj zapovjedi. Bili su ujedinjeni, jedne misli i ustrajni u molitvi. Okupljeni oko Marije, majke, i pripremaju se primiti Božju silu ne pasivno, već živeći zajedništvo. Papa Franjo je rekao kako se prva zajednica sastojala od 120 braće i sestara, broj koji u sebi sadrži broj 12, karakterističan za Izrael jer predstavlja 12 plemena. Nadalje, taj broj je karakterističan za crkvu, 12 apostola koje je Isus odabrao. No nakon bolnih događaja Isusove muke, apostola više nije 12, već 11. Jednog od njih, Jude, nema više. Oduzeo si je život slomljen grižnjom. Pojašnjavajući početak Judinog izdvajanja od zajedništva s Gospodinom i s drugima, ustvrdio je papa da se navezao na novac do te mjere da je počeo iskorištavati siromašne. Izgubio je zahvalnost, te je dopustio virusu oholosti da ga izmijeni od prijatelja u neprijatelja koji je predvodio one koji uhvatiše Isusa. Jude je imao veliku milost što je bio dijelom najbliskije Isusove grupe te je sudjelovao u njegovom poslanju. No u jednom trenutku je izabrao sam spasiti svoj život pod cijenu da ga izgubi. Prestao je biti učenik te se postavio iznad učitelja. Ako je Juda izabrao smrt prije života te je slijedio primjer zlikovaca čiji je put tama i ruševina, 11 izabiru život i blagoslov, postaju odgovorni za tijek povijesti iz generacije u generaciju, od izraelskog naroda do crkve. Sada se apostoli nalaze u situaciji da trebaju rekonstruirati grupu 12. Dva su kandidata, Josip Barsaba i Matija. Jedan dakle od ovih ljudi što bijahu s nama za sve vrijeme što je među nama živio Gospodin Isus, počevši od krštenja Ivanova pa sve do dana kad bi uzeto od nas, treba da bude svjedokom njegova uskrsnuća. Onda baciše kocke i kocka pade na Matiju. Tako bi pribrojen 11 apostola. Upravo ovo ponovno uspostavljanje 12 apostola postaje znakom kako zajedništvo pobjeđuje podjele, izoliranost, nad mentalitetom apsolutizma. Time je naglašeno da je zajedništvo prvo svjedočanstvo koje apostoli daju, kako je i Isus rekao: po ovom će svi znati da ste moji učenici, ako budete imali ljubavi jedni za druge. I mi bi trebali osjećati potrebu otkriti ljepotu svjedočenja uskrsloga, ne želeći zadržati Božje darove te ne upadajući u osrednjost, rekao je papa Franjo na kraju svoje kateheze na općoj audijenciji na Trgu Svetoga Petra u Rimu.